Ćao dragi džopstranci, danas ćemo pričati o tome zašto su ljudi ljubomorni. To je malo druga tema, ne radi se o biznesu, o poslu, nego o životu, direktno o životu. I nadam se da te mogu malo inspirirati da ne budeš više ljubomoran. Dosta ljudi su ljubomorni i imaju straha da će partner njihov, recimo muž ili žena, prevariti. I odakle to dolazi, to mišljenje? To mišljenje dolazi od toga da ljudi misle, recimo jedan muškarac koji je ljubomoran, on misli da nije toliko vrijedan. Da je neki drugi muškarac vrijedniji od njega. Znači, ako si ti ljubomoran, i bojiš se da će te tvoja cura ili žena prevariti, onda u isto vrijeme misliš o sebi da ti nisi vrijedan s tom, s tim partnerom biti skupa. I ako to misliš, onda odmah misliš da je taj drugi bolji od tebe, pametniji od tebe, više para, To može možda i biti da je pametniji, da ima više para. Ali, samo što ima više para nije vrijedniji od tebe. Samo što je pametniji nije vrijedniji od tebe. Tu vrijednost ti sam sebi samo možeš dati. I ako ti imaš osjećaj da si vrijedan, da si dobra osoba, da si jak, hrabar i tako dalje, mudan, plemenit, ako to o sebi misliš, onda neš nikad vidjeti nekom drugom veću vrijednost nego u tebi. Znači, na prvom mjestu moraš ti sam sebe voliti i tu vrijednost u sebi vidjeti. I kad to vidiš i kad sam sebe voliš, onda automatično nećeš više biti ljubomoran, jer onda se ne bojiš da je neko drugi vrijedniji od tebe, zato što si ti sam sebe zaljubljen. To ne znači da moraš biti egoističan i tako dalje, nego to je baza svega, moraš sam sebe voliti, ok? I ako to uspiješ, neš više biti ljubomoran. Ali to je teško doći do toga. I kako doći do toga? Jedan praktičan tip. Svaki dan sebi reci ja sam. I onda ispuni to s time što hoćeš biti. Ako se bojiš različiti stvari, reci ja sam hrabar. Ja sam jak, ja sam sretan, ja sam vrijedan. I to sam sebi svaki dan govori u ogledalo, svako jutro. Šta je još efektivnije, svaki dan to napisati. Ja sam ovo, ja sam ono, ok? To svaki dan radi, vidjet ćeš. Bićeš sve vrijedniji i više ćeš se volit svaki godine, svaki dan, svaki sat više, ok? Eto to, što se tiče ljubomornosti, znači misliš da je neko drugi vrijedniji od tebe i onda hoćeš biti ta osoba, ali to je glupost, najveća glupost, jer nikad nećeš biti ta osoba, nikada u životu. Ti ćeš stalno biti ti, ok? Ti ćeš stalno biti ti, niko drugi. Do kraja dana, do kraja života, ti ćeš biti ti. Razumi to. Neće se nikad promijeniti. I ako gledaš Instagram, YouTube, neki ljudi kažu o, ja hoću biti kao ova osoba, zaboravi, nećeš nikad biti ta osoba. Nećeš se nikad više drugi put Facebook izmisliti. Nećeš se nikad više drugi put Apple izmisliti. Nećeš se nikad više drugi put Google izmisliti. Vrijeme je za nešto novo. I ti si ta osoba koja to novo može ponuditi. I ti si ta unikatna osoba koja ovaj svijet ima samo jedno. I to moraš razumjeti. Ti si na ovaj svijet došao jedan od jedna milijone. Eto, kad biologično gledaš, milijone špermija su bili tu i ti si uspio doći na ovaj svijet. To je veliki slučaj. Veliki slučaj da si ti to uspio. Ok?
budi za to već zahvalan, da možeš disat, da možeš se smijat, da možeš razmišljat, da se zdrav, ok? I onda ćeš vidjeti tu vrijednost u tom životu. I onda nema više smisla biti ljubomoran, nešto drugo. Kad vidiš svoju vrijednost. Budi muškarac. I voli sam sebe. Nemoj se bojati. Budi žena i voli sama sebe. Cijeni se. I kad to okreneš se cijeniti, onda ćeš vidjeti da ćeš život procijeniti bolje. Da ćeš sebe cijeniti bolje, da će ti život biti bolji. Automatično, bez više para, bez ičega, samo kroz tvoj osjećaj. To će ljudi drugi primijetiti da si taki i više će te cijeniti, više će te respektirati. Ok, reputacija će ti biti bolja, bolji život. Ljudi moji, to je to što sam htio reći za danas. Želim ti sve najbolje na tvom putu, da ne budeš više ljubomoran, ako si ljubomoran. Cijeni sam sebe, cijeni svoj život. I ja idem sad nešto ručat jer sam... Evo, skoro sam kući. I to je to za danas. Ćao, vidimo se. I ostani jak.